Na deklaraciji se radilo više od godinu dana, nedavno je dobio svoju drugu, po kritičarima blažu verziju, nakon iza kritika iz vlade i oporbe. Predlagatelj, Saborski odbor za Hrvate izvan Hrvatske, tvrdi kako deklaracija nije odgovor na nedavno održane izbore. Uzimajući obzir činjenicu da je Republika Hrvatska u svoje ime, ali ime Hrvata iz BiH, potpisnica dva međunarodna sporazuma, Washingtonskog, koji je stvorena Federacija Bosne i Hercegovine, i Daytonskog, koji je stvorena država Bosna i Hercegovina, a s obzirom da su ti sporazumi grubo narušeni na štetu Hrvata nametnutim amandmanima na ustave entiteta i promjenama izbornog zakona, a što je potvrdio Ustavni sud Bosne i Hercegovine, Republika Hrvatska ima i obvezu koji proizlaze iz sporazuma što podrazumijeva praćenje, poštivanje implementacije tih sporazuma i djelovanje s pozicija konstitutivnih naroda da se vrati ustave jednakopravnosti. Rasprava o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini ponovno otvorila stare sukobe na relaciji HDZ-oporba. Jedni su deklaraciju nazvali promašenom i nepotrebnom, a drugi pak tražili su radikalni stav Zagreba prema Sarajevu. On ništa ne govori o Hrvatima u Republici Srpskoj, Bosanskoj Posavini, Srednjoj Bosni, Sarajevu, čak ni u Hercegovini. Govori samo o HDZ-u Bosne i Hercegovine, a posredno govori i o HDZ-u Republike Hrvatske. Ovo je deklaracija o stavu HDZ-a prema Bosni i Hercegovini, ako moramo točno definirati o čemu se u ovom predloženom dokumentu radi. I kao takva, zahtijevajući promjene Ustava, promjene izbornog zakona, promjene regulative i zadužujući hrvatske dužnosnike da na tome rade i to provode, direktno je i flagrantno miješanje unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. Ako mi nećemo stati u zaštitu temeljnih prava i sloboda tih ljudi u Bosni i Hercegovini, od koga možemo očekivati da to napravi? No, nažalost, upravo neki u Republici Hrvatskoj očekuju da će tu ulogu preuzeti, nametnuti nelegitimni, protuustavno izabrani gospodin Komšić, a možda i neki koji ga iz Hrvatske podržavaju. HDZ želi da HDZ-ovac Dragan Čović bude član predsjedništva BiH. A što je taj čovjek napravio za hrvatski narod od kad je tamo? Što se zbiva s hrvatskim narodom? Je li moguće da do hrvatski narod nestaje iz Bosne i Hercegovine? On gradi vilu, odnosno njegova obitelj, hacijendu koje se ne bi posramili ni narkobosovi u Kolumbiji. Zar vas to nije sramota? Da za jedan kvadrat njegove vile više ste spremni raseliti vlastiti narod i upropastiti ga. Nitko se ne usudi izustiti jedino rješenje za hrvatski narod. A to je, ja ću ga evo reći četvrti put danas, treći entitet. Kada je riječ o izborima za članove predsjedništva, na kojima je po treći put izborom Željka Komšića, titoističkog, mahalskog, uličnog demagoga, prodavača magle, uzurpatora i rušitelja Bosne i Hercegovine, pogažena politička volja hrvatskog naroda, mogućnost takve izborne manipulacije izravno proizlazi iz odredbi Daytonskog ustava, koje su potom pretočene i u izborni zakon uz prešutnu suglasnost hrvatske politike, točnije sestrinskog HDZ-a, potvrđeno i pristajanjem na sudjelovanje u svim izbornim procesima od poraća do danas. Tvrdite da ta pravila su na štetu hrvatskog naroda, ali po tim istim pravilima je ranije Dragan Čović bio biran na tu funkciju. Pa što onda niste predlagali deklaraciju? Što se onda niste bunili? Vama smeta što je izabran Željko Komšić. Hrvat, da, Hrvat, ali ne član HDZ-a. To me podsjeća na situaciju od 1997. kad Franjo Tuđman nije htio priznati rezultate izbora u Zagrebu. Odbio je 4 legalno izabrana gradonačelnika. To je demokracija po ala HDZ. Na kraju Sabor traži intenziviranje odnosa dvije države na svim razinama, ali i učinkovitiju skrb za Hrvate u Bosni i Hercegovini i njihove interese.